Jeste li ikada pomiješali kavu i sodu bikarbonu? U ovom videu ću vam pokazati razlog zašto biste to trebali probati, a sigurno ćete biti iznenađeni što se niste ranije toga sjetili. Prije nego krenemo, jeste li znali da kava upija neugodne mirise? A ako je pomiješate sa soli ili sodom bikarbonom, tada dodatno upija i vlagu. Pomiješajte malo sode, soli i kavu, a zatim stavite smjes u frižider ili na mjesta gdje imate vlagu i neugodne mirise. No, vratimo se na našu glavnu temu. Za početak, uzmite malu posudu i stavite jednu žlicu kave. A najbolje bi bilo iskoristiti talog od kave koji možete dobiti besplatno u restoranima jer ga oni često bacaju u smeće. Zatim dodajte jednu žlicu sode bikarbone. Omjer kave i sode bikarbone treba biti 1:1. Dobro promiješajte. A zatim dodajte 100 ml deterdženta za suđe i 200 ml vode. Sve dobro promiješajte i ulijte u spremnik. Ova smjesa je izvrstan prirodni način za čišćenje tvrdokornih naslaga na suđu, ali i drugim površinama. Soda bikarbona i kava djeluju kao abrazivi koji uklanjaju masnoću i mrlje, dok deterdžent pomaže razgraditi ostatke hrane i masnoće. Ova kombinacija je nježna za površine, za razliku od agresivnih kemikalija koji ih mogu oštetiti. Štoviše, prirodni sastojci su sigurniji za naše zdravlje i okoliš, dok kemikalije mogu biti iritantne i toksične. Korištenjem ove smjese možete postići odlične rezultate bez upotrebe agresivnih kemikalija. Prijatelji, ne zaboravite pogledati i naš sljedeći video na ekranu. Hvala vam. Pozdrav!